Nacionalni plan razvoja akvakulture srednjoročni je akt strateškog planiranja čija je izrada značajna prvenstveno u pogledu planiranja razvoja i pozicioniranja djelatnosti akvakulture u Hrvatskoj, ali posljedično i u kontekstu daljnjeg održivog razvoja akvakulture Europske unije, navodi se u priopćenju resornog ministarstva poljoprivrede. U planu su naglašena 4 posebna cilja: povećanje proizvodnosti i otpornosti proizvodnje u akvakulturi na klimatske promjene, jačanje konkurentnosti sektora te time i samoga gospodarstva, kao i unapređenje uvjeta života u ruralnim i obalnim područjima te poticanje inovacija u sektoru akvakulture. Tijekom pripremnih aktivnosti za izradu te tijekom same izrade plana osigurano je sudjelovanje svih relevantnih dionika, uključujući predstavnike sektora, tijela državne uprave, znanstvene institucije, jedinice lokalne samouprave kao i civilni sektor i širu znanstvenu javnost. Elektronsko savjetovanje s javnošću nalazi se na poveznici na web stranicama Ministarstva poljoprivrede, a traje do 6. ovoga mjeseca.